Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno zadovoljstvo i iznimna čast mi je večeras u našem studiju po prvi puta pozdraviti biskupa Varaždinskog, monsinjora Josipa Mrzljaka. Oče biskupe, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer i vama i svima koji nas gledaju i slušaju. Otac biskup je jučer sa svojim vjernicima, sa hrvatskim pukom, bio u Mariboru, bio u Mariborskoj katedrali, kasnije i na komemoraciji za prvih 296 žrtava Titovih partizana koje su, eto, ubili, a neke i žive zazidali u zloglasnoj Hudoj jami. Roman Leljak, čovjek koji je možda jedan od najzaslužnijih što smo doznali istinu o Barbarinom rovu i Hudoj jami, nije se nadao 1989. godine da će 27 godina kasnije na iznimnu komemoraciju, na veličanstveni oproštaj doći tisuće Hrvata i Slovenaca iz svih krajeva Hrvatske i Slovenije, ali i dva predsjednika države. Na komemoraciji je bila naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, zapravo ona je položila vijenac tijekom jutra i poklonila se žrtvama, a glavni govornik u slovenskom protokolu je bio predsjednik Slovenije Borut Pahor. Tamo su bile i naše kamere. Pripremili smo jedan malo drukčiji prilog od drugih televizija, kao što to i očekujete od Bujice. Tisuće Hrvata i Slovenaca jučer je u Mariboru nazočilo posljednjem ispraćaju prvih 796 žrtava iz zloglasne Hude jame. Tijekom prijepodneva ispred spomen kosturnice na groblju Dobrava kod Teznog ubijenim sunarodnjacima poklonila se hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Mislim da je danas bitno reći nešto radi povijesti i prije svega radi budućnosti. Došla sam se ovdje pokloniti svim Hrvatima i svim drugim žrtvama masovnih ubojstava od strane komunističkog režima nakon Drugog svjetskog rata. Svaka žrtva zaslužuje pijetet i danas je dan kad se u miru, s dostojanstvom i s pijetetom moramo pokloniti žrtvama. A povijesnu istinu se mora utvrditi jer ona je zalog za bolju budućnost. Hvala vam. Možete nam reći hvala samo hvala. Nakon polaganja vijenaca i poklona žrtvama, stotine Hrvata krenulo je prema Mariborskoj katedrali Svetog Ivana Krstitelja, gdje je služena misa zadušnica koju je predvodio nadbiskup Alojzij Cvikl. Zbog nezabilježene gužve, mnogi vjernici nisu uspjeli ući u katedralu. Se je pri kapilici obhodu grobu Svete Barbare te Hudi jami pri Laškem začel javni pogreb okrog 800 do zdaj iskopanih žrtev iz tamkajšnjega množičnega morišća in grobišća. U rudnik Barbarin rov kod Laškog u Sloveniji prvi je 1989. godine ušao Roman Leljak. Titovi partizani su duboko pod zemljom žive zazidali preko 3100 ljudi, hrvatske, slovenske i njemačke nacionalnosti. Među ubijenima je bilo žena, staraca i djece, ranjenika i teških invalida. Pretpostavlja se da u Hudoj jami leže i ratni zarobljenici, domobrani iz okolice Varaždina i Koprivnice. Kada je ušao u Hudu jamu i krenuo u borbu za istinu, Leljak nije mogao niti zamisliti da će se 27 godina kasnije žrtvama pokloniti predsjednici dviju država. Vidite, danas ipak na ovom mjestu i predsjednica Hrvatske, predsjednik Slovenije. Ja se nadam da je to dovoljno veliki poticaj političarima i njima znak da ipak počinju te probleme rješavati i da bi još drugi iz mnogih stratišta u Sloveniji, Hrvatskoj i drugde dobili svoj grob i da im priznamo tu veličinu koju su imali. Zbog neviđene gužve, komemoracija je jučer započela s gotovo sat vremena zakašnjenja. Mnogi Hrvati su negodovali zato jer im nije bilo dopušteno na groblje ponijeti hrvatske zastave, a u protokolu nismo imali prilike čuti nikoga iz Hrvatske. Iz protokola je izostavljeni Roman Leljak, a vijenac društva Huda jama nije pronašao mjesto među službenim vijencima, pa ga je predsjednik društva položio sam. Središnji govor za žrtve Hude jame održao je slovenski predsjednik Borut Pahor. I zato smo danas ovdje sabrani sa svih strana naše domovine, na čelu sa našim premijerom, predsjednikom Hrvatskog sabora, da zajedno molimo da blagoslovimo ovaj grob.
Gospodine Isuse Kriste, ti si tri dana počivao u grobu i tako posvetio grobove svi koji u te vjeruju. Otada ova počivališta ljudskih tijela bude i nad uskrsnuće. Podaj milostivo da tvoji sluge ovom grobu, ovom groblju, počivaju snom mira do onoga dana kada ih ti uskrsnuće i život uskrisiš i obasjaš te usjavi tvoga lica u nebu ugleda svjetlost vječnu koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Komemoraciju u Teznom nazočio je i hrvatski premijer Andrej Plenković, a tisuće nazočnih su s posebnim oduševljenjem pozdravljali saborskog zastupnika i bivšeg ministra kulture doktora Zlatka Hasanbegovića. Može kratko, gospodine Hasanbegović, prije riječi samo. Početak ovo je zakašnjalo suočavanje s mračnim stranama naše prošlosti. Ovdje smo došli izvršiti svoju nacionalnu, ljudsku i vjersku dužnost, odat počest mučenicima iz Hude jame. Ovo je samo djelić žrtava i sve one, nažalost, stoje u temeljima Jugoslavije i komunizma koje su 1945. godine nametnute hrvatskom narodu mimo njegove volje. Ovo nas podsjeća i na našu trajnu i političku i društvenu i nacionalnu obvezu suočavanja sa jugoslavenskom komunističkom prošlošću i potrebe demontaže jugoslavenskog komunističkog nasljeđa, njegovih duhovnih, pravnih i stvarnih sljednika u hrvatskom javnom životu, što je preduvjet za dovršetak procesa konstituiranja moderne hrvatske nacije, istinske društvene integracije. Hvala. Hvala. U Maribor je jučer došao i veliki broj mladih ljudi, a jedna od glavnih poruka komemoracije bila je važnost suočavanja s prošlošću. Slovenija je doista primjer brojnih grobišta u kojemu se nalaze i Hrvati, i Slovenci, i Njemci, kao i mnogi drugi. Danas je doista ovdje bilo vrlo emotivno, kao što ste vidjeli, okupilo se jako puno ljudi i bez obzira što je to zapravo jedan sprovodni obred, ukop, dakle, posmrtnih ostataka jednog dijela žrtava iz Hude jame, s druge strane, ja se nadam da smo svjedoci početka jednog procesa koja će se odvijati kako u Hrvatskoj, tako i u Sloveniji. To su, ja ih bar smatram, tek začecima jer sam dobro upoznata s detaljima zapravo radnji po tom pitanju istraživanja, dakle, posljeratnih zločina i u Hrvatskoj. Nešto manje, naravno, sam upoznata s tim kako se odvija u Sloveniji. U svakom slučaju, mislim da je to početak tog procesa suočavanja s prošlosti. Jučerašnja komemoracija rezultat je dugogodišnje borbe pojedinaca za dugo skrivanu istinu o žrtvama jugoslavenskog komunizma, ali i zasluga bivšeg slovenskog premijera Janeza Janše, koji je još u kolovozu 2008. godine donio odluku o otvaranju Barbarinog roba. Biskupe, ovo je hrvatski narod, ovi ljudi koji su ovako dostojanstveno pjesmom na kraju i suzama rekli na neki način svoj posljednji, izrekli svoj posljednji oproštaj od tih žrtava. Kako ste vi doživjeli jučerašnju komemoraciju?
Pa ja sam, evo još u nedjelju sam bio na, imali smo misu tamo na groblju, jer mi to imamo iz Varaždina, dolazim već nekoliko godina, uvijek dvije nedjelje prije blagdana Svih svetih dolazim, zaista bilo je dosta ljudi, nekoliko stotina, tako iz godine u godinu se to povećava. I dakle, to je bilo u nedjelju, a ovo je sada četvrtak, nakon toga, kada se, sve to zapravo brzo nekako išlo, organizacija, i sigurno da nismo očekivali toliko ljudi, jer nismo nekako, čak ja bih rekao, ni bili baš potpuno spremni. I što se tiče slovenske strane, pogotovo naše, da bi se možda malo bolje organizirali samu misu, gdje se gotovo nije čulo ništa na hrvatskom jeziku. To je šteta, to su neki vidjeli, prigovorili, i ja prihvaćam te prigovore, jer to je stvarno trebalo možda malo bolje. Ali sigurno da je osjećaj bio onako duboko emotivan i duboko kršćanski. Mi znamo da je to događaj od prije 71. godine i da je vrijeme prošlo, da smo na neki način već te žrtve i oplakali i molili za njih, ali isto taj osjećaj da desetljećima o tome nismo smjeli govoriti, da su lagali o tome, da su slagali laž na laž desetljećima. Komunizam nije zločinački samo u tome da je ubijao ljude, nego on je ubijao, ja bih rekao, dušu čovjeka. On je ubijao nas koji smo živjeli kroz ta desetljeća. On nam nije dao o tome niti razmišljati, niti govoriti, nego upravo se to moglo skrivečki, recimo, ili onako potajice, jer uvijek su bili negdje neki špijuni, u školi ni govora. I sad sigurno da je taj osjećaj na jedan put buknuo. Vidio sam to i na ljudima koji su sigurno imali takve neke osjećaje. To su bili isto, bilo je mladih ljudi, ali bilo je i onih starih ljudi koji su rekli, tu je negdje možda moj otac, tu je negdje možda moj brat, ne znaju gdje. I sigurno da su oni to doživjeli na jedan poseban način, upravo i tu misu i taj ukop koji je počeo i koji će sada trajati. Mi smo blagoslovili tamo grob, zapravo grobište, kamo se dovoze, do sada je negdje oko 800, ali to su tisuće. I tu će se sada, ja bih rekao, i mjesecima i godinama odvoziti te kosti, doduše u vrećama sa obilježjima. I onda nam je nekako žao što te naše žrtve hrvatskog naroda nisu našle spokoj nekako u našoj domovini Hrvatskoj. E, to je sad jedan drugi problem. Bez obzira, evo, na sve prigovore, bez obzira na to što čak ni Romanu Leljaku protokol u Sloveniji radi njihovih političkih razloga nije dao da položi sa službenim vijencima vijenac, ipak je velika stvar. 27 godina se čekalo da tamo dođu dva predsjednika država. I mislim, naša predsjednica je tu i napravila jedan veliki zaokret u odnosu na svog jednog pa drugog prethodnika. Vidjeli smo da je odlikovala Nikolu Štedula, koji je isto jučer bio u Mariboru. Ima li šanse da Hrvatska zapravo barem malo napravi iskorak u cijeloj priči? Pa mi se duboko nadamo i čuli smo riječi našeg premijera, predsjednika vlade. Vlada ipak ona koja donosi odluke, evo, to je njegovo obećanje sada da će se na tome poraditi. Mi znamo, evo, vlada je tek nekoliko dana, da oni ne mogu odmah napraviti puno toga što bi možda željeli, ali njegove riječi su obećavajuće i da će se to službeno pokrenuti. Ima entuzijasta i u Hrvatskoj koji iskapaju te jame, nešto je se pokrenulo pa je opet stalo, da to ne bude sada nekako stihijski, nego da to bude organizirano. Tako da ja vjerujem da ti potezi i predsjednice i premijera i predsjednika Sabora koji su bili tamo, da to ipak nešto znači. I mislim da je to bila jedna velika gesta i jedan veliki znak i ohrabrenje za budućnost. Jedan apel upravo da se ti problemi riješe, da se počnu rješavati u Hrvatskoj, dao je u svojoj izjavi broj 11 Hrvatski helsinški odbor za ljudska prava. Ja moram reći, radi korektnog izvještavanja, gospodin Ivan Zvonimir Čičak je održao jedan senzacionalan govor kod Hude jame
prošle godine, kada je tamo bio i gospodin Janez Janša koji je cijelu priču otvorio 2008. godine. Međutim, gospodin Čičak je bio na jednoj teškoj operaciji, oporavlja se upravo na Braču, pa iz tog razloga nije mogao biti jučer tamo, ali sad ćemo vidjeti jedan dio te izjave broj 11 Hrvatskog helsinškog odbora, koji je zapravo jedan, onako mogli bismo reći, dobar građanski pritisak na vlasti da malo više povedu račune o žrtvama i prije svega njihovim obiteljima. Izvršni odbor Hrvatskog helsinškog odbora smatra da se pred novom hrvatskom vlašću nalaze brojni zadaci vezani uz problem poslijeratnih trauma. Od donošenja političke odluke o tome gdje će i kako biti sahranjene žrtve različitih grobalja u Sloveniji, ali i u drugim državama, a pogotovo o tome da li će one biti sahranjene u Hrvatskoj, a ako da, onda gdje i kako. Uz to, odbor očekuje intenziviranje suradnje hrvatskih i slovenskih vlasti vezanih uz probleme žrtava poraća. Isto intenziviranje problema žrtava poraća očekujemo i u odnosu na daljnja lociranja, iskapanja i sahrane svih žrtava iz masovnih grobnica diljem Hrvatske. Hrvatske bi vlasti trebale odlučiti i kako institucionalno definirati mjesto i ulogu Komisije za žrtve rata i poraća, te odlučiti hoće li to biti samostalna institucija imenovana od vlade, nevladina udruga ili će i dalje djelovati u sklopu Ministarstva hrvatskih branitelja. Bez obzira na formalni oblik djelovanja komisije u Hrvatskoj, valja konačno stati na kraj kilavom odnosu prema žrtvama svih likvidacija koje od Blajburga nadalje traje godinama. Izvršni odbor Hrvatskog helsinškog odbora stoga poziva Hrvatski sabor da donese zakon kojim bi upravo sabor, kao najviša instanca hrvatske vlasti, bio pokrovitelj komemoracije na Blajburgu, ali i procesa sahranjivanja i odavanja počasti žrtvama ratova i poraća. Predlažemo da se to učini kroz posebni zakon, koji će biti usvojen dvotrećinskom većinom glasova, čime bi se u budućnosti spriječile političke manipulacije bilo lijevih, bilo desnih. Istim zakonom bi trebalo regulirati odnos prema svim žrtvama, bez obzira na pripadnost vojnih formacija, ali i civilima, te odrediti mjesta za njihov dostojan ukop nakon ekshumacije. Za Hrvatski helsinški odbor, predsjednik Ivan Zvonimir Čičak. Oče biskupe, SDP, bivši predsjednik sabora Šprem u dogovoru s Ivom Josipovićem i uz suglasnost Zorana Milanovića ukinuli su pokroviteljstvo nad Blajburgom. Hrvatska predsjednica to je vratila na simboličnoj razini, ona ne može to materijalno pomoći, ali kada bi Hrvatski sabor usvojio ovaj prijedlog Hrvatskog helsinškog odbora, to bi onda i za blajburšku komemoraciju puno značilo, jer troškovi su enormni, a hrvatski narod svake godine u sve većem broju, a naročito mladi ljudi, odlazi i na Blajburško polje. Da, Blajburg je sigurno jedan simbol. Prvo, zahvaljujem Zvonimiru Čičku na ovoj inicijativi i šteta je da on kao dobar govornik ne bi mogao nešto reći. On je inače kao student bio pobjednik u govorništvu na Zagrebačkom sveučilištu. Tako da ga mi stari sada ga već po tome poznamo. Blajburg je simbol i tu evo moramo posebno zahvaliti evo našem tamo zemljaku iz Svetog Ilije iz Varaždina, Vilimu Ceceli, svećeniku koji je živio u Salzburgu i koji je dolazio u Blajburg onim vremenima kada je to bilo jako, jako opasno i kada su špijuni radili, kada su gledali tko to ide k Ceceli u Salzburg, što se s njim razgovara. I od tada Blajburg postaje simbol. Ja bih rekao simbol toga otpora tim lažima koje su se događale ovdje u tadašnjoj državi. Blajburg je, ja bih rekao, prva postaja križnog puta. Znate, križni put počinje sa prvom postajom gdje se kaže Isusa osuđuju na smrt. Dakle, Isus nije umro na prvoj postaji, ali onda uzeo križ i išao dalje do svoje 12. i 14. postaje kada je umro i kada je položen u grob. Tako da, mnogi će reći na Blajburgu nije poginulo puno. Nije. Na Blajburgu nije poginulo puno ljudi. Nego kasnije. Evo, zapravo onda su ih vodili križnim putem i to možemo reći da ta trasa križnog puta prolazi evo i preko Macelja, preko dakle Varaždina, preko
Ludbrega, Koprivnice, Đurđevca, Pitomače. Ta trasa prolazi upravo kroz moju sadašnju Varaždinsku biskupiju i mi smo posebno, ja bih rekao, i dužni obilježiti taj križni put, jer na svim tim područjima mogu se naći ta grobišta koja su još neka prikrivena, ali za neke se zna. Evo jedan primjer, oče biskupe, javio mi se moj prijatelj Krunoslav Grlević, inače čelnik, jedan od čelnika udruge navijača nogometne reprezentacije, uvijek vjerni, pa mi je javio podatak o jednom mjestu koje se zove Lipje. Riječ je o mjestu pokraj Svete Nedjelje, gdje su nakon rata odvođeni i ubijani Hrvati iz okolice Samobora i podsuseda. Tijekom komunizma mještani su po noći išli paliti njima svijeće, ostavljati svijeće, onda bi dolazila komunistička Titova milicija i sakrivala je to cvijeće i te svijeće da se ne bi pričalo o tom mjestu. To je recimo jedno od tih skrivenih mjesta koje bi također trebalo, a ima ih na stotine. Bilo je to opasno na ta mjesta uopće dolaziti, zato su oni čuvali tam, pogotovo veća grobišta kao Macelj. To je bila šuma u kojoj se nije smjelo ulaziti, to je bilo opasno. Ili neka druga grobišta za koje su ljudi znali, ali jednostavno o tome se nije smjelo govoriti. Ako bi neko pisno tome, mogao i sam otići pod zemlju. Tako da je to je to teško vrijeme komunističke diktature. Ja mislim da svi smo mi ranjeni s tim. Ja osobno isto, ja sam prolazio kroz to i kroz školovanje i jednostavno ja mislim da bi psiholozi, psihijatri mogli istraživati koliko je on zapravo utjecao na život ljudi i to, taj dvostruki život, taj pritisak, te laže koje smo morali podnositi, pogotovo mi koji smo evo ostali bez svojih roditelja i kojima su mnogi stradali u tim čistkama. Uzeli ste mi pitanje, ali nema veze. Jedna teška stvar je obilježila vaš život kao što bi obilježila život i svakog drugog djeteta. Vi ste bili dijete u svibnju 45. godine kada su komunistički zločinci odveli vašeg oca Vladimira. Inače ste rođeni u Stepinčevu Krašiću. Rođen sam u Vukovaru, ali sam odrastao. U Vukovaru, odrasli ste u Stepinčevu Krašiću, a Stepinac vam je bio, blaženi Stepinac, nadamo se sveti, je bio vaš praujak. Praujak, od bake brat, da. Rođeni ste u Vukovaru. U Vukovaru. Kako ste iz Krašića završili u Vukovaru? Pa otac je bio državni službenik za vrijeme NDH i onda su dekretom premještali državne službenike gdje je koji bio potreban. On je bio općinski blagajnik i onda je on dobio dekret da ide u Vukovar. Vjerojatno su već tada vlasti nekako osjetile da treba tamo nekako malo pojačati i taj hrvatski duh. I nažalost to je bilo 45. 12. travnja kada su ušli ti takozvani osloboditelji, kada su nas oslobađali, naši očeva i drugi ljudi, dakle nije samo on nego tada deseci, ne znam ja koliko, možda i stotinjak ljudi istoga toga dana. Dakle, kada su oni ušli, trebalo je predati vlast, još su oni došli i odveli oca i rekli su mami, koja je bila tada već u drugom stanju sa sestrom. Dakle, ja sam imao godinu i par mjeseci, ona se još nije rodila i onda su došli, odveli ga i rekli drugarice, mama je plakala, jasno, drugarice, ako ni ništa kriv, vratit će se. Međutim, jasno, nikada se nije vratio, nikada ne znamo gdje je zapravo završio, u kojoj jami ili u kojoj. Pričalo se tamo o Sremskoj Mitrovici, o nekim logorima, tako da zapravo dan danas mi to ne znamo, a moglo se je to znati, kroz ona desetljeća komunizma moglo se i znali su dobro, ali nikada to dakako nisu htjeli nikome reći, nego samo nestao, nema ga. I to je, dakle, sudbina mnogih koji su tada. Neki dan sam pokopao, odnosno bio sam na sprovodu jednom kolegi svećeniku koji se rodio nakon što su mu ubili oca. I sada, on je živio s majkom, sada je, evo, on u grobu, nikada nije doznao gdje mu je otac iz tamo iz Ljubešćice, dakle, blizu nas tamo. Ali evo, to je recimo jedna takva sudbina nas mnogih. Svojevremeno sam razmišljao o tome kako bilo dobro možda napraviti neku udrugu
nas koji smo tako ostali bez svojih očeva. Puno ima sreće, puno ljudi, bilo nas je puno i u Sjemeništu, ali i mnogim drugim krajevima. To je jedna, ja bih rekao, dobra vojska ljudi koji smo ostali bez svojih očeva, koji smo odrastali uz naše majke i rodbinu koja je ostala, i ujake i stričeve. Svi su to prihvatili, svi su znali da sada tu treba pomoći odgojiti tu djecu koju, evo, nije imao tko zapravo hraniti, pa su oni preuzeli tu ulogu očeva i oni koji se brinu za djecu. Kako je bilo odrastati bez oca? Kad ste onako pitali mamu što je s tatom, što vam je govorila u komunizmu kada se nije smjelo o tome pričati? Da, to je tako malo emotivno, teško je o tome govoriti, ali nije se smjelo pričati i nije se puno pričalo. Što ćete vi govoriti nekom djetetu od 2-3 godine? Nema ga. I tako se odrasta, kasnije smo dakako doznali, nestao rat, ali opet u školi opet ne smijete o tome govoriti. Jednostavno, nas djecu nisu htjeli opterećivati s time, jer su znali da je to jedan teret i da je to na neki način jedna opasnost, da ćemo i tako biti možda maltretirani jer smo iz takve obitelji, i onda nas nisu htjeli još s time opterećivati. A doživljavali smo u školi, ja bih rekao, i pozitivne primjere od nekih učitelja, profesora, koji su znali situaciju i koji su itekako bili na neki način uz to da nam ne opterećuju život, nego da i oni na neki način pomognu svemu tome. Ja mogu reći da čak i u Sjemeništu na Šalati nam, dakle, profesori, svećenici nisu puno o tome govorili, jer su se bojali da bi komunizam zatvorio Sjemenište. Zatvorili su Splitu, ne znam, je još, sve osim Zagreba. Tako da nas bilo u Zagrebu 400 u srednjoj školi, koji smo se spremali za svećenike, ali župnici su slali i one za koje su mislili da će tu biti dobro odgojeni ljudi, i nacionalno i vjerski. Ali nisu smjeli, nisu o tome htjeli govoriti, nisu nas htjeli opterećivati tamo. A mi smo opet i tamo imali, evo, i tu predvojničku obuku, dolazi nam jedan oficir penzionirani koji nam je držao predvojničku obuku, koji nas je malo se podrugljivo s nama odnosio. Maltretirao vas je zato jer ste htio nas izvući Hrvati van. Katolici. Da, svi smo bili Hrvati. Dobro, bilo je katolici svi, a bilo je čak i Mađara i Subotice, ali uglavnom Hrvati. Što danas kažete kad, eto, recimo, ja se ispričavam jer ovo zvuči kao psovka, spomenut ću jedno ime i prezime, to je Stipe Mesić, kad on danas kaže da je Tito, i to kaže povodom jučerašnje komemoracije u Mariboru, da je Tito bio najveći Hrvat. Što biste vi, evo, rekli na tu konstataciju, opet se ispričavam na psovci, Stipe Mesića? Ma dobro, ljudi imaju, na neki način živimo u demokraciji, znate, i sad čovjek mora dozvoliti ljudima da kažu svoje mišljenje, ali bi sad trebalo obrazložiti. Neka on kaže zašto je to tako, zašto misli da je najveći, a mi bismo onda stavili neke druge argumente i rekli, evo, to je jučerašnji događaj, te tisuće i tisuće koje se otkrivaju, koje kosti govore. Nije se smjelo govoriti, ali kosti govore, i onda se pitamo tko je to naredio, tko je to učinio. Evo, mi sada istražimo, malo pomalo se dozna i taj Titov put 45. i kad je bio u Varaždinu, kad je držao i pohvalio one koji čiste taj hrvatski smrad. To je bilo 20. svibnja 45. Tako je. Da. To je točno rekao u Varaždinu. Da, to je rekao u Varaždinu, i mi bismo sada, ja sam predložio sada na žrtvoslovnom kongresu, da bi se upravo taj datum kada je Tito bio u Varaždinu proglasio danom sjećanja i molitve za sve žrtve križnog puta. Mi to još na taj način nemamo. Nego, evo, to bi se objedinilo onda, evo, to činim i sada ovako javno, da razmišljamo o tome da se uvede taj dan žrtava križnog puta, dan molitve i sjećanja. To, dakle, nije dan osvete, to nije dan mržnje, to je dan ljubave, iskazivanja poštovanja prema našim pokojnicima, ali isto tako, ja bih rekao, dan traženja istine i dan oprosta, dan opraštanja. Evo, u godini smo Božjega milosrđa, ali zlo jednostavno treba priznati da bi se onda moglo eventualno i oprostiti, ali nikako ne zaboraviti. To ne.
Sad ćemo vidjeti jednu izjavu, dragi gledatelji, ja ću se ispričat ako ćete se ljutiti na mene zato što ću ovo sad objaviti, ali pazite sad, jučer je kod Maribora bila i Vesna Teršelić, voditeljica takozvane Dokumente. Vjerovali ili ne, dala je izjavu Bujici. Našem snimatelju Peterneku su se ruke tresle, ali eto, možda ako se malo trese kadar, nemojte se ljutiti. Uglavnom, mi ćemo sad objaviti vrlo tolerantno njezinu izjavu, a nakon izjave ćemo i reći zašto smo je objavili. Ubijeni imaju pravo na grob i ovo je važan dan jer se nakon više od 70 godina ovdje nalazimo kako bi se sahranila grupa ubijenih u Hudoj Jami i mislim da je jako važno i da bi trebalo na ovom dobiti dodatni poticaj za dodatna istraživanja jer nas sve opterećuju. Čini mi se strašno važnim pronaći prilike za povezivanje i dolaziti na sahrane ljudima i onima koji žaluju iz obitelji sa svih strana. Čini mi se strašno važno da nađemo snage za to. E sad, zašto sam se odlučio pustiti? Dobili smo puno izjava, zašto sam se odlučio pustiti i ovo? Mnogi govore o ljudima koji dolaze na Bleiburg, Hudu Jamu i tako dalje. Mnogi iz medija kojima je bliska gospođa Teršelić, da su to netolerantni ljudi, priprosti ljudi, bezobrazni ljudi, ekstremni ljudi. Svakakve su tu etikete u pitanju. I sad pogledajte, ona je nama dala izjavu, mi smo je naravno pustili bez cenzure. Nitko joj nije dobacivao, fučkao, vrijeđao je. Nitko je nije napao, možda je ona i očekivala da će se to dogoditi, pa je možda zato išla tamo. A zamislite, oče biskupe, kako je prošao gospodin Branko Lustig kada je kao izaslanik hrvatske predsjednice išao u Jasenovac. Ovi ljudi za koje ti isti mediji tvrde, oni su kao pristojni, fini, kulturni, civilizirani, antifašisti. Tamo su izvrijeđali čovjeka koji je bio u Auschwitzu, koji je proživio Auschwitz. Ovdje gospođa Teršelić dođe, dala je i pristojnu izjavu i sve. Nitko je ništa nije rekao. Dajte mi sad objasnite tu medijsku manipulaciju i zapravo dvije Hrvatske. Onu pristojnu u Teznom kod Maribora i onu nepristojnu koja možda i nije Hrvatska u Jasenovcu, jer tamo dođu na Šljivovica parti ljudi iz takozvane Republike Srpske, Srbije, Banovine i tak dalje. Pa ja bih pohvalio upravo tu jednu pristojnost, jednu toleranciju, pa i ove riječi koje je gospođa rekla, da nam svima treba snage i da pronađemo krivce. Vidite, to je vrlo, vrlo lijepo rečeno, da treba žrtvama dati pijetet, poštovanje i da treba tražiti krivce i da svi zapravo trebamo imati snage. Ja tu gotovo ne mogu ništa dodati, nego podržati jednu takvu izjavu i podržati to ponašanje naših ljudi. Znate, naši ljudi, uglavnom su to bili katolici, kršćani. Oni ipak imaju u sebi jedno stanovito poštovanje čovjeka. I to se može primijetiti na tim našim skupovima vjerskim, da vjera ipak daje čovjeku jedan okvir njegovog ponašanja i osim prema drugima, pa čak i onda prema neprijateljima, prema onima koji možda ne misle kao što mi mislimo. Mi jednostavno, evo, pokušavamo stvoriti taj prostor tolerancije, prostor da čovjek može izreći svoje razmišljanje i poštujemo kada ljudi iskreno govore. Bolje nego da nam neko, ne znam, želi nekako biti uz nas, a zapravo nije iskren. Mislite možda da je problem, znači, u Jasenovcu kod onih koji su zviždali gospodinu Lustigu u tome što su oni zapravo ne vjeruju u Boga, nose kapu sa tri roga i nemaju taj osjećaj koji imaju kršćani? Pa ne znam da li je to, ali to je jedna uljudba, dakle, to je ta kršćanska uljudba koja čovjeka poziva na jednu pristojnost, pogotovo kada se iskazuje poštovanje prema žrtvama.
Dakle, stvarno svakoj žrtvi treba iskazati poštovanje. Bez obzira, tu su dobre izjave bile. Dakle, to su neke žrtve o kojima danas se, možda ste čuli u Sloveniji priču, kazao mi nadbiskup tamo u Mariboru, jedna priča da su se ti ljudi skrivali u Hudu jamu. Da su sami ušli u Hudu jamu. Da su se skrivali i da su se onda ugušili. Dan danas ima ljudi koji to tako kažu, dakle, takve debele laži, klevete. Relativizacija. Ali to je nešto. Zamislite vi sada... Znači ide priča da su sami, da, to je ta komunistička priča. Da. Danas. Dakle, daj komunizam koji je toliko lagao, toliko laži kroz ova desetljeća i danas oni spremni lagati. I tu tražimo onda korijen svih tih nesporazuma i laži koje se događaju i na razni izjava, ali svako da evo treba ljudima dozvoliti da kažu svoje mišljenje, da daju svoje izjave, ali sada je pitanje, kod nas je pitanje zapravo medija, jer mi često puta ne možemo doći u medije, a oni koji se rugaju, koji govore laži, koji kleveću, oni imaju prostora. I tu je meni jedno pitanje iz ovo naše vrijeme i poziv na neki način medijima da budu objektivni i da pokušaju biti ne samo informatori, nego i formatori društva. Dakle, društvo treba formirati. Kada ste malo prije govorili o potrebi da se kazne krivci, da se pronađu odgovorni, što bi trebao biti posao pravne države, evo jedan primjer. Spominjali smo HHO, oni su javno upozorili na veliku masovnu grobnicu u Ključu Brdovečkom, gdje je ubijeno 4500 ljudi. Ta grobnica je otkrivena u Hrvatskoj prije 6 godina. Tamo su ljude, dakle, zakopali u protutenkovske rovove. To je blizu granice sa Slovenijom. Nikada, evo, ja sam se prije emisije čuo sa gospodinom Čičkom, evo, 6 godina je prošlo, tamo je bio i gospodin Grujić i drugi. Ništa se po tom pitanju nije napravilo. Iz vlada je Slovenija puno obzirnija prema žrtvi nego bilo koja hrvatska vlada. Evo, novu nećemo kritizirati. Čekat ćemo da vidimo što će napraviti. Jučerašnji odlazak sa sjednice vlade, dosta ministara i predsjednika sabora, zapravo pokazuje da bi to moglo ići u dobrom pravcu. I gospođa Esih to govori. Ali zašto je to tako? U čemu je problem? Tko to ima, evo, pitat ću vas ovako, nečistu savjest u Hrvatskoj, pa ne želi da se priča o ovakvim stvarima? Pa očito da neko želi prikriti još uvijek te događaje iz povijesti, iz prošlosti. Tu nam je najeklatantniji primjer upravo Blaženi Alojzije Stepinac, oko kojega su toliko laži pisali, govorili, stvarali zapravo mit nekoga neprijatelja, i to ne sada neko izvan Hrvatske, nego u samoj Hrvatskoj. Tu je se dogodio taj najžalosniji proces, kao što je to rekao Papa Ivan 23. I govorili su o Stepinčevom procesu, dakle, nešto strašno. Laži, klevete, svjedoci, evo, i osudite ga. Neki dan smo baš bili u Lepoglavi na 70. obljetnicu kako je Stepinac ušao u Lepoglavu i tamo je bio 5 godina, pa smo imali svetu misu i spomenuli smo se, evo, baš toga događaja i svih tih događanja iz toga vremena koji su još uvijek prikriveni. I tu treba zapravo sada uložiti napor povjesničari bez neke posebne, ja bih rekao, emotivnosti, nego jednostavno sada tu fakti trebaju govoriti, činjenice trebaju govoriti. Tu je sigurno, evo, i naš biskup Mile Bogović, moj kolega, koji je puno napravio i koji je želio da Udbina, crkva na Udbini, bude jedan centar, evo, kao što sada prenose kosti iz Hude jame na groblje tamo. Ako bi negdje bilo, da bi se ta crkva na neki način bila neki svehrvatski grob, dakle, gdje bi se, kako bi to nam bilo ipak ljepše da su oni u svojoj domovini sada, nego makar Slovenija nam nije daleko i tu su oni blizu i mi ćemo ići na njihove grobove, ali jednostavno taj osjećaj da se oni ipak vrate u svoju domovinu. Tu kada ste spomenuli vašeg praujaka, blaženog, uskoro nadamo se svetog, Alojzija Stepinca,
Kako doživljavate činjenicu da, kao što ste i sami primijetili, i iz hrvatskih krugova idu u svijet laži protiv Stepinca i zapravo kao da nekim krugovima u domaćoj politici koji su se uortačili sa ekstremistima u Srpskoj pravoslavnoj crkvi to ne odgovara. Kako gledate na, recimo, ponašanje, evo, Srpske pravoslavne crkve koja je u više navrata minirala taj proces u Vatikanu, pokušala minirati, i s druge strane Milorad Pupovac ide redovito u Beograd, tamo je na antihrvatskim komemoracijama uoči Oluje, gdje se veliko srpski govori, gdje se izravno napada Alojzije Stepinac, a onda ga ovdje političari žele imati u koaliciji i u vlasti. Da, evo, na vama novinarima je da malo to istražujete, kako, ko, šta, gdje govori, a na nama, ja bih rekao i biskupima i vjernicima, je da sve to promatramo, gledamo i sigurno da nešto učinimo. I mi gledamo upravo tu gestu sada pape Franje kao jedan veliki ekumenski gest. On želi njima pokazati i reći, evo, pa vidite, pogledajte vi tko je taj Stepinac. I zato su ovi pregovori sada i razgovori između Srpske pravoslavne crkve i Katoličke crkve u Hrvatskoj, biskupi i stručnjaci, da iznesu što više činjenica. I onda se može ipak nešto zaključiti, a ti mitovi su rađeni. To je i mit, ja bih rekao, i cjelokupne povijesti za vrijeme Stepinca. Dakle, nije samo Stepinac problem. Problem je cjelokupna povijest toga vremena. I tu, zato su oni jako, jer to njima ne odgovara. Jednostavno, oni žele sve ocrniti, sve što je bilo s neke druge strane, to ne valja. Dakle, jedna crno-bijela tehnika koja se ne može primijeniti uvijek, nego koju treba vidjeti, ima i dobri i pozitivni strana i u jednoj i na drugoj strani. Tu treba sada razlučiti i vidjeti. A Stepinac je upravo taj koji može pokazati što se tu događalo i što se moglo u onom vremenu učiniti. Dakle, jednostavno treba gledati događaj iz onog vremena, ne danas. Pa se kaže nije dosta učinio, ili to se prigovara papi Piju XII i Stepincu, kao nisu dosta govorili, nisu dosta rekli. Oni su znali da često puta kada bi i rekli nešto, da bi možda još veće zlo doživjeli neke ljude. Štitili su ljude neke i zato govori se o tom famoznom prekrštavanju, što nije točno, ali je bilo, on je želio zaštititi, on je rekao svećenicima, ako vas neko zatraži, primite ga, zaštitite ga, neka on bude sada u vašoj katoličkoj crkvi, jer kada završi ovo zlo, nek se vrati u svoju vjeru. Dakle, jednostavno, treba gledati iz tog vremena kako je to bilo. Da. O tom mentalnom sklopu tih komunističkih laži, nešto je jučer kod Maribora govorio i nezavisni saborski zastupnik iz dijaspore, general Željko Glasnović, pa ćemo sad vidjeti i njegovu izjavu. Zašto se treba raščistiti više s tom prošlošću? Pa gledajte, to je retoričko pitanje. Mi smo tu, ovo je epicentar ovoga najvećeg masovnog ubojstva u povijesti čovječanstva. Jer u ovom kratkom vremenu, to je svibnju 45. godine, ubijeno je više ljudi u tom kratkom vremenu po postotku, mislimo, u tom kratkom vremenu igdje u povijesti čovječanstva. To znači oko 150.000 ljudi do sad. To su podaci koje je iznio gospodin Leljak. Imate tu skoro 700 masovnih grobnica. Ali to nije izrečen samo taj democid, aristocid i klasni genocid nad hrvatskim narodom. Imate u Hrvatskoj također 900 masovnih grobnica. Spomenuo sam, tu imate samo Zagrebačka županija 110 masovnih grobnica, dobijeno do 60.000 ljudi. Ja se pitam ovo. Kako je moguće sakrivati smrt ne samo Hrvata, nego etnocid nad Mađarima, Njemcima, Albancima i Srbima? 70 godina se povijest to sakrivalo i danas se ta povijest falsificira. A neki probio zaustaviti tu istinu. Naprimjer, naš Lolek i Bolek, ovaj Markovina i Jakovina, ovi drugi ovaj falsifikatori povijesti, imate ih, Klasnić i tako dalje. To je moralni zločin protiv ovih ljudi i
bez rasvjetljenja, bez istine, dok ne znamo poprilično svaku masovnu grobnicu, i trebalo bi svako ime istražiti koje je tamo zakopano. Imate trag kostiju od slovenske, od austrijske granice do bugarske granice. I to je posao državne komisije i zastrašujuće da Hrvatska država nema komisiju za ratne grobove. O Markovini, Jakovini ili kako ih general Glasnović zove, Boleku i Loleku neću, ali Klasnića su spomenuti. Kod kolege Togonala na Hrvatskom radiju on je govorio jutros o tome kako je u Sloveniji ubijeno, kako on to kaže, samo 50.000 Hrvata. Naravno da je brojka puno veća i da ga je Leljak argumentima i brojkama zapravo demantirao. Ali zamislite da je i 50, kako netko može to govoriti, samo 50.000 Hrvata? Da je samo jedan. Da je samo jedan. A sigurno da dokumenti govori, to treba stvarno dokumentirati. I sad kad je govorio gospodin Glasnović, malo mi pada na pamet kad idete na Mirogoj recimo, pa vidite njemačko vojničko groblje. Kako je to uređeno, kako je to lijepo. Onda idete malo dalje pa nađete domobransko, još malo prije bilo u nekakvoj šikari. Kako, mislim, kako ti Njemci koji su bili agresori ovdje, ali su njihovi vojnici poginuli, oni su ih dostojanstveno pokopali, oni se brinu za to groblje. A naši ljudi, evo, još uvijek, i to će trajati još desetljećima, ta iskapanja, traženja, da imaju ono osnovno pravo na grob. Pa to je osnovno ljudsko pravo da ima na grob. I to je... Ono o čemu nismo govorili, a podsjetio me sad general Glasnović, taj put je bio zaista do bugarske granice, a koliko je to bilo recimo zlo samo po sebi, govori i Bartolomejska noć u Vukovaru. Kad spominjemo Vukovar, uvijek se sjetimo studenog 91. godine. Međutim, recite nam, gospodine Mrzljak, što se to događalo u tom Vukovaru? Ispričali ste dio kroz priču o svom ocu. Što je to Bartolomejska noć u Vukovaru? Pa to je kada su došli partizani i dakle komunisti, osloboditelji, onda su jednostavno od kuće do kuće sve ljude koji su valjda nešto značili, Njemce, Hrvate, pogotovo one koji su možda bili malo bogatiji, jednostavno pojela ih je noć. Nekud su nestali, kamo su ih odveli, nikad se ne znam. Makar su ljudi prepričavali, ali su se bojali govoriti. Jednostavno, evo, u jednoj noći, u jednom danu zapravo nestala je, ja bih rekao, jedna generacija ljudi u Vukovaru. I evo, ja mogu reći, nakon što sam, evo, sa godinu i par mjeseci na neki način protjeran iz Vukovara, nikada za vrijeme Jugoslavije nisam tamo bio, nego tek sada kada je nastala nova Hrvatska država, od tada svakog 12. travnja idem u Vukovar i imam svetu misu za oca i za sve druge koji su, tada se skupe neki ljudi, i Njemci i Mađari koji su također tamo stradali, napravili smo tamo jedan križ kraj crkve Sveti Filipa i Jakova, jedan jedini križ za veliko mnoštvo ljudi, ali evo, barem jedan simbol, jedan znak križa za ljude koji su stradali, da se ima gdje položiti vijenac i svijeća i da se ima gdje pomoliti. Evo, to je ono što bismo mi htjeli označiti, ta grobišta, dostojanstveno pokopati te kosti koje negdje gotovo same vire iz zemlje. Jednostavno treba sada to, nedavno smo upravo gore u Zagorju, Hrvatskom Zagorju, general Jakob je tamo iskapao u Višnjici, našli su također nekoliko osoba kostiju, sada već dogovaramo kada bi to napravili, također pogreb odveli na groblje ili ne znaju šta ćemo učiniti, ali jednostavno treba obilježiti ta grobišta i treba omogućiti tim ljudima koji nisu imali nikakve prava da barem imaju pravo na grob. Kad spominjemo Vukovar, nisam vas slučajno pitao za Vukovar ponovo. Zlo se dogodilo u studenom 91. godine, bliži se ponovo obljetnica. Je li se ono dogodilo zapravo zbog te višedesetljetne šutnje,
a imali smo zlo i 45. Je li to nastavak istog zla? Može li se tu povući i kakva paralela? A sigurno da su, evo, Vukovar zadesila ta dva zla. Da li je već ono 45. ili ovo 91. To je sada, evo, teško reći, ali ja razumijem sada one ljude koji traže svoje pokojne, koliko još 1000 i nešto, ne zna se gdje su. I razumijem također na neki način, ja bih rekao, pa neću reći sreću, ali jedno nekako spokoj da mogu doći na, kod križa, tu je moj suprug, tu je moj otac, evo tu je svijeća, tu je jedna ruža, znak moje, i da se tu može onda znati, evo tu počivaju njegovi zemlji ostaci, što evo mnogi iz ovog rata, a pogotovo iz onog Drugog svjetskog rata, ali ne samo Drugog svjetskog rata i one 45. i 6. nego to se protegnulo, vidimo i ove događaje iz Njemačke, i znam dosta ljudi koji su stradali vani, ubijeni, znamo, i to će se sve više otkrivati, koliko je ta UDBA, ta služba tražila po emigraciji, koliko je tražila špijune. U tome sam i sam sudjelovao, ali mislim da je to jedna druga tema. Uh-huh. I znam koliko je to bilo i nagovaranja, pa trebalo bi to i to učiniti, ali dakako da čovjek se nije mogao prodati za ne znam nešto. Znači, zlo je generiralo drugo zlo i nekako smo ipak uspjeli 91. godine raskrstiti 90-ih sa time. Da, i ne daj Bože da se ponovi. Zato treba se okrenuti budućnosti. Dakle, ovo što mi sada govorimo, malo, evo, sjećamo se prošlosti, ali jednostavno sada treba vidjeti kako prema budućnosti. Što mi trebamo činiti? Evo, već sam to spomenuo, mi trebamo prvo doznati istinu. Mi nikako ne želimo nikakve mržnje gajiti, iako u čovjeku se možda rodi ta mržnja, ali koju treba na neki način suzbiti. I tu je zapravo kršćanska vjera. Tu je onda naše kršćanstvo. Mi dolazimo onda pred Isusov križ koji je rekao: oprosti im Bože, ne znaju što čine. I molio je, dakle, oproštenje za one koji su ga ubijali. To je teško, ali to je put. I zato mi, evo, želimo ići tim Isusovim putem. To je prednost kršćana, posebno kršćanske vjere i Isusa koji nas poziva da idemo njegovim putem. Jer on rekao: ja sam put, istina i život. Dakle, tim putem treba ići. To je težak put. Put kršćanskog života nije lagan put, ali je to jedini pravi put kojim treba ići. Ako idemo drugim putem, nekim opet mržnje, opet laži, opet klevete, e onda opet idemo u neke opasnosti koje i sami vidimo prijete cijelome svijetu. Oče biskupe, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Mogli bi otvoriti još cijeli niz tema. Sigurno bez daljnjega da ima tema puno, i treba. Treba iznositi činjenice, istine, ali okrenuti se prema budućnosti, poštivati čovjeka, poštivati mišljenje svakoga čovjeka, pa i onda kada je jako suprotno i kada možda nisu svjesni da su to laži, da su klevete, nego jednostavno treba zaista poštivati čovjeka i tako onda možemo ići naprijed u budućnost. Hvala vam lijepa još jedan put na gostovanju u Bujici. Hrvatice i Hrvati, naročito vi koji nas gledate u Dalmaciji, u Splitu, 3.11. u četvrtak u 19 sati u velikoj dvorani tamošnjeg Sjemeništa biti će promocija Leljakova filma Huda jama, strogo čuvana tajna. Dan kasnije, 4.11. isto u 19 sati u gradskoj knjižnici u Benkovcu, promocija je istog filma. Možda pred kraj samo jedna rečenica: hoće li se film moći vidjeti u Varaždinu, hoćete li i tamo raditi promociju? Sa gospodinom Leljakom sam se vidio sada u Mariboru, ja sam ga zamolio ako bude moguće, samo mi imamo jednu malu dvoranu, ako se nađe veća dvorana, ali svakako bi ja želio da ljudi to vide i da mogu vidjeti svjedočanstvo. Evo, ja ću se potruditi da Leljak dođe i u moj rodni Varaždin, bez obzira na to ko je tamo na vlasti, pokušat ćemo
doći do neke respektabilne dvorane, da se ne bi dogodilo da opet 1000 ljudi ostane vani, a za Split se ne bojim. U četvrtak 3.11. sve će biti prepuno u dvorani Sjemeništa. Još jedan put, drage gledateljice, poštovani gledatelji, hvala vam lijepa, vidimo se u ponedjeljak.